Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u seriju predavanja pod naslovom Isusov život. Ovog vikenda razmišljamo o vjeri u pokretu na temelju teksta iz Ivana 12. poglavlje. Ako ste se ikad pitali je li moja vjera dovoljno dobra, ako ne znam dovoljno o Bogu ili ako ne osjetim njegovu prisutnost, vjerujem li zaista kako treba? Svakako ostanite s nama, jer se danas pitamo baš ta pitanja. Na kakvu vjeru nas poziva Krist u Evanđelju po Ivanu? Ivan u svojem Evanđelju koristi glagol vjerovati čak 98 puta. I namjerno sam istaknula da je riječ o glagolu, jer se imenica vjera ne pojavljuje niti jednom. U našem ključnom tekstu u Ivanu 12. poglavlju Isus sažima što kroz svoju službu je htio potaknuti ljudima, kakav tip vjere ili kako vjerovati. Ivan 12 od 44 do 50 kaže sljedeće. Isus povika: tko vjeruje u me, ne vjeruje toliko u me, nego u onoga koji mene posla. Tko mene vidi, vidi onoga koji mene posla. Ja, svjetlo, došao sam na svijet da nitko tko u mene vjeruje ne ostane u tami. A tko čuje moje riječi i ne izvrši ih, neću ga ja osuditi, jer ne dođe da osudim svijet, nego da spasim svijet. Tko mene prezire i ne prima mojih riječi, imat će svoga osuditelja. Riječ koju sam vam navješćivao, osudit će ga u posljednji dan. Jer ja nisam govorio sam od sebe, nego mi je Otac koji me posla zapovjedio da kažem i što reknem. Znam da je zapovjed njegova život vječni. Prema tome što ja kažem, kažem kako mi je Otac kazao. U prethodnom predavanju smo razgovarali koji su bili neki od razloga da su ljudi koji su slijedili i slušali Isusa odbili baš ovaj tip vjere. Odbili otkrivenje koje je Isus kroz svoj život pokazao svome Ocu. No danas se fokusiramo na ljude koji su odgovorili na njegov poziv vjerom. Otvorimo nekoliko stihova u Evanđelju po Ivanu kako bismo bolje razumjeli značenje i važnost te aktivne i dinamične vjere o kojoj Isus i Ivan govore kroz cijelo svoje Evanđelje. Kroz Evanđelje vidimo vjeru naroda, ali i vjeru učenika. I pitanje je možda za nas, kada je vjera učenika postala čvrsta? U kojem trenutku su oni znali, aha, sada zaista vjerujem u Krista? I kada prolazimo kroz prvi dio Ivanovog Evanđelja, nalazimo nekoliko mogućih odgovora. Učenici su u početku vjerovali u Isusa kada su ga prvi puta susreli na temelju svjedočanstva Ivana Krstitelja. To nalazimo u prvom poglavlju Ivanovog Evanđelja. 7. stih se pojavljuje da on dođe kao svjedok, Ivan i posvjedoči da svjetlo, da svi povjeruju po njemu. I od 49. do 50. stiha vidimo kako učenici odgovaraju na to. Rabi, odvrati mu Natanael, ti si sin Boži, ti si kralj Izraelov. Isus mu uzvrati: budući da ti kazah da sam te vidio pod svokvom, vjeruješ. Vidjet ćeš još veće od toga. Ovdje je Natanael povjerovao na prvi Isusov poziv. Ali vidimo kasnije da su učenici povjerovali kada su vidjeli da Isus čini svoje prvo čudo, pretvarajući vodu u vino. U drugom poglavlju 11. stih kaže sljedeće: to je prvenac znamenja koju učini Isus u Kani Galilejskoj, te objavi slavu svoju i učenici njegovi povjerovaše u njega. Još su trebali vjerovati nekoliko puta nakon svakog znamenja, kaže povjerovao je ili narod, ili povjerovali su i učenici. Kroz svih 7 simbola, kroz svih 7 znamenja koje Isus čini. Ali vidimo značajno su povjerovali ponovno kada Isus podiže Lazara iz mrtvih. U 11. poglavlju 27. i 40. stih čitamo sljedeće. Da, gospodine, ja tvrdo vjerujem da si ti Krist, sin Božji koji je došao na ovaj svijet, govori Marta. 40. stih kaže sljedeće. Ne rekoh li ti, reče joj Isus, ako vjeruješ, vidjet ćeš slavu Božju. Tada dignoše kamen
Isus podiže oči i reče: Oče, zahvaljujem ti što si me uslišao. I Lazar nakon toga ustaje. Ivan izvještava da je povjerovao kada je ušao i učenik u praznu grobnicu i vidio Isusovu grobnu odjeću, 20. poglavlje, 8. stih. Ali nakon Isusovog uskrsnuća vidimo ponovno oznaku da učenici moraju povjerovati. U ovom konkretnom slučaju, onaj kojega često zovemo nevjerni, ali je kasnije postao vjerni Toma. 20. poglavlje, 27. stih, kaže sljedeće. Zatim reče Tomi: Pruži prst moj ovamo, pogledaj ruke moje, pruži ruku svoju i stavi je u moj bok, da ne budeš više nevjernik nego vjernik. 28. stih. Gospodine moj i Bože moj, odvrati Toma. I dalje, Isus mu reče: Budući da me ne vidiš, budući da me vidiš, vjeruješ. Blago onima koji ne ugledaju, a povjeruju. U kojem trenutku je vjera učenika postala stalna? U kojem trenutku možemo reći tada su povjerovali i ostalo je čvrsto? Vidimo da kroz razne faze njihovog hoda sa Isusom Ivan ponovno kaže i tada su povjerovali. Ivan ponovno kaže i tada su povjerovali. I onda se pojavila ponovno sumnja ili njihova vjera se raspala. Vidimo i Toma da je potpuno izgubio sigurnost i ponovno su povjerovali. Isus poziva Tomu da više ne bude nevjeran nego vjeran. Ali Ivan u ovim Isusovim riječima upućuje dupli poziv. Ne samo njegovim učenicima, nego onima koji slušaju njegovu knjigu. Blago onima koji ne ugledaju, a povjeruju. Očito je da za Ivana vjerovati nije nešto što je čvrsto i dogodi se jednom i to je kraj. Vjerovati je aktivna i dinamična radnja, koja je u susretu i u kontaktu sa našim životnim situacijama, koja je u susretu i u kontaktu sa Isusovim djelovanjem u našim životima, koja se spušta i koja se uzdiže, koja posustaje i koja raste. Od 2. do 10. poglavlja Ivan konstantno ponavlja isti obrazac. Isus čini znak i čudo ili daje izjavu o sebi i to uvijek kod njegovih slušatelja bude kontroverzno. Dovede ih u situaciju da moraju odlučiti kako će reagirati na te iznenađujuće ili šokantne izjave ili čuda. I na kraju svakog odlomka, svakog previranja dobivamo zaključak. Jesu li povjerovali u njega ili ne? To jest, vjeruju li u njega ili su uvrijeđeni njegovim učenjem i žele ga se u potpunosti riješiti? Zapravo, vidimo da ima dosta malo ravnodušnosti kao odgovor na Isusovo djelovanje u Evanđelju po Ivanu. Isus tako djeluje da poziva one koji ga slušaju na odgovor. Odlazim ili ostajem. Idem s tobom ili mičem se. Za Ivana vjera mora imati sadržaj koji je istinit. Morate vjerovati određenim istinama o Isusu. Ali vjera je također osobno opredjeljenje za osobu Isusa Krista, gdje ulazite u odnos s njim. Vjerovati u Isusa znači vjerovati mu kao svome spasitelju i gospodinu i hodati u poslušnosti njegovim zapovjedima. Ovaj opis vjere kao glagola koji je dinamičan i aktivan važan je za nas danas. Za nas je vrlo značajan, jer kada se pitamo da li je moja vjera dovoljna, ne možemo govoriti za našu vjeru u cijelosti. Vaša i moja vjera ne može se ni usporediti s ničijom drugom vjerom. Možda ste vi doživjeli Isusovo čudo u vašem životu, ali još uvijek ne možete istinski biti sigurni da je On Bog koji djeluje u životima ljudi oko nas. Možda ste čuli, čitali ili razmišljali o Isusu i vjerujete logički da je On Bog koji spašava, ali ne vidite njegovo djelovanje oko sebe. Možda još niste u potpunosti sigurni, vaša vjera nije na toj razini. Možda vam je netko rekao da je Bog djelovao u njegovom životu ili obitelji, ali ta priča se čini toliko nevjerojatnom da vam ju je lakše ponekad i odbaciti. Možda vam se čini da oni koji kažu da vjeruju u Krista i osjete njegovu prisutnost, žive i djeluju u takvoj suprotnosti s vrijednostima za koje smatrate da Krist predstavlja, da se ne želite pridružiti onima koji ga slijede. A možda ste već vjerovali Bogu svim srcem, ali su se okolnosti u vašem životu toliko promijenile da ne možete povratiti tu čistu, radosnu vjeru. Ivan
daje primjere učenika koji prolaze vjeru koja ponovno i ponovno mora ustati i nastaviti dalje. Nakon svakog čuda, nakon svakog događaja, nakon svake objave, nakon svakog pada, Isus ih ponovno poziva i oni kažu: vjerujem ili odlazim. Kakva god da je bila vjera tih učenika, nije bila loša. Kakva god da je vaša vjera, nije loša, nije ništavna, nije bezvrijedna, nije razlog za stid, dokle god ste otvoreni da se Bog ponovno objavi u vašim životima. Dokle god ne zatvarate svoje oči, nego spremno tražite to svjetlo svijeta. Vjera nije linearna, niti će ikad biti. Ona se mora nadograđivati. Ona mora odgovarati na svako ponovno otkrivenje. Ona mora odgovarati na svaki izazov. Ona mora odgovarati na svaku životnu situaciju, bilo korakom natrag ili korakom naprijed. A da bi se kvalitetno nadograđivala, ponekad se mora i rušiti da bi se gradila. Ponekad se naša percepcija u potpunosti mora promijeniti da bismo dobili nešto bolje. Poput vjere učenika koji su ponovno i ponovno upoznavali Isusa, koji su ga ponovno i ponovno prihvaćali, mijenjali svoje slike o sebi, o svijetu, o Bogu, o svojoj svrsi, i naša vjera mora biti otvorena za ponovno upoznavanje Isusa, svijeta, sebe i svoje svrhe. Jer Bog je toliko veći od nas i našeg uma, toliko veći od našeg razumijevanja, toliko veći od te male slike koje smo vidjeli kroz Isusa Krista, koji nam pokazuje već mnogo o Božjem karakteru. Njegovo djelo je toliko veće nego što ćemo ikada moći dokučiti. A to znači da ćemo morati učiti ponovno i ponovno. Da ćemo svoje oči morati otvarati ponovno i ponovno. I to je u redu. Jer u kojem god stadiju da naša vjera je, ona je vrijedna dok smo okrenuti prema Kristu. Dokle god idemo za Isusom, znamo da će i znanje i neznanje proći. A on će nas povesti u nešto još bolje. Jeste li vi spremni biti oni koji vjeruju? Ne sebi, ne svojoj sposobnosti vjerovanja, ne svojoj stabilnosti u životu, nego vjerovati Kristu. Oni koji vjeruju Kristu da nas vodi i kroz sigurnost i kroz nesigurnost, kroz poznato i kroz nepoznato, kroz situacije tame i natrag u svoju svjetlost. Jeste li spremni pružiti mu svoju ruku i krenuti i nastaviti hrabro dalje na putu vjerovanja? Iz ovog predvorja kročiti naprijed u njegovu slavu kroz smrt i uskrsnuće i život koji nam pruža na kraju. Pružite mu svoju ruku već danas. Krenimo i postajmo oni koji vjeruju. Neka evanđelje Ivanovo bude naša poruka, naše ohrabrenje, naše iskustvo dok sa Isusom idemo naprijed. Hvala vam na slušanju i vidimo se i sljedećeg vikenda u nastavku serijala Isusov život.